Evo, sve vas skupa pozdravljam i zahvaljujem što ste izrazili veliki interes da popratite ovu našu tiskovnu konferenciju. Sve vas pozdravljam u ime počasnog Bleiburškog voda i predsjednika gospodina Grbeše koji je momentalno u Austriji odrađiva druge poslove. Evo ja kao zamjenik predsjednika počasnog Bleiburškog voda reću nekoliko riječi o obilježavanju 77. obljetnice Bleiburške tragedije križnih putova hrvatskog naroda. Sukladno zakonu o blagdanima, spomendanima i neradnim danima u Republici Hrvatskoj, obilježavanje 77. obljetnice Bleiburške tragedije križnog puta hrvatskog naroda održuje se 13., 14., 25. i 29. svibnja 22. prema sljedećem programu. U petak 13. svibnja u 18 sati održat će se sveta misa u mjesnoj crkvi u Bleiburgu. Prije toga delegacija počasnog Bleiburškog voda položit će vijence na mjesnom, na groblju i na Bleiburškom polju skupa sa veleposlanikom Republike Hrvatske u Republici Austriji. Sljedeći dana, subota, 14. svibnja, održit će se središnja komemorativni skup za žrtve Bleiburške tragedije križnog puta u 8.30 sati. Bit će molitva i dova islamske vjerske zajednice te polaganje vijenaca kod središnjeg križa u ime državnih delegacija, sabora i vlade i počasnog Bleiburškog voda. Poslije toga idemo na Udbinu gdje će se održati sveta misa za sve hrvatske mučenike. Organizator središnje komemoracije počasnih Bleiburški vod, a suorganizator u liturgijskom dijelu je Hrvatska biskupska konferencija. Pokrovitelj komemoracije kao svih ovih zadnjih godina je Hrvatski sabor, a su pokrovitelj Hrvatski narodni sabor Bosne i Hercegovine. Zatim, u srijedu 25. svibnja u 20. sati pod pokroviteljstvom predsjednika Hrvatskog sabora Gordana Jandrokovića održit će se komemorativna akademija u velikoj čitaonci Hrvatskog državnog arhiva uz prigodan program. I na kraju nedjelju 29. svibnja 22. godine u 12. sati pod pokroviteljstvom Hrvatskog narodnog sabora Bosne i Hercegovine i supokroviteljstvom počasnog Bleiburškog voda služit će sveta misa na Radimlji Kostoca u Istočnoj Hercegovini te položiti vijence u ime HNS-a BiH i državnih delegacija i također počasnog Bleiburškog voda. Evo, ovo je ukratko kronologija što se tiče događanja. Sada molim gospodina Antića u ime biskupske konferencije.